Na prvenstvu Hrvatske u K1 disciplini u kickboksingu u konkurenciji 170 natjecatelja muških i ženskih iz 33 hrvatska kluba u dvorani u Višnjevcu prikazane su vrhunske borbe ponajboljih natjecatelja ovoga sporta, a Osijek je imao što za pokazati. Posebice klubovi domaćin Sveti Duh te Hus Alena Borbaša. Hus je bio ukupno drugi klub u prvenstvu poslije Pitbulla iz Zagreba sa osvojene 3 zlatne, 2 srebrne i 2 brončane medalje, a svoje vrhunske izvedbe imali su i članovi Svetog Duha, posebice mladi Niko Bilandžić koji je nakon 3 pobjede proglašen najboljim juniorom prvenstva u K1 disciplini. Iznimno sam zadovoljan pošto evo 11. put organiziramo državno prvenstvo ovdje kod nas u Osijeku. Imao sam 3 izrazito teške borbe u kategoriji do 71 u K1 u juniorskoj konkurenciji i pobjedio sam sve 3 borbe te sam najbolji proglašen za najboljeg juniora prvenstva. Niko se sada priprema za borbe u Kick Lightu, ali i nastup na svjetskom prvenstvu u Dublinu, a osim njega tu su još bili Borna Bilandžić u kategoriji seniora K1 kao i Antonio Krajinović do 75 kg i Filip Matić koji su došli do finala u toj kategoriji. Prvenstvo Hrvatske u disciplini K1 kvalifikacijskoj za ulazak u reprezentaciju Hrvatske i nastup na europskom prvenstvu koji bi se u studenom ove godine trebalo održati u Turskoj Antaliji. Što se tiče boraca iz ostalih slavonskih klubova među najzvučnijim imenima općenito prvenstva Hrvatske ali i K1 discipline sigurno je bio Đakovčanin Andrej Kedveš, koji je ponovno prvak seniorski do 71 kg i daleko najbolji borac na ovim prostorima. Član Blica dvostruki je svjetski vice prvak upravo u disciplini K1. Borci iz Osijeka i Slavonije pokazali su ponovno kako je blistava budućnost ovog sporta pred njima.